Lucidni snovi su izvanredna iskustva, ali su kratkog vijeka, posebno za početnike. Činjenica da su lucidni snovi često tako kratki zavisi ne samo od iskustva lucidnog sanjača, već i od svjesnih i nesvjesnih reakcija tokom lucidnog sna. Uz nekoliko jednostavnih tehnika moguće je stabilizirati i tako produžiti ili intenzivirati lucidne snove. U većini slučajeva prvo iskustvo lucidnog sanjanja je neodoljivo za sanjanje. Svjesno iskustvo nesvjesnog svijeta snova je nešto što je apsolutno novo. Sanjar je iznenađen i emotivno dirnut, zbunjen je i euforičan u isto vrijeme. Ali ovo uzbuđenje brzo ustupa mjesto razočarenju da je lucidan san gotov nakon samo nekoliko trenutaka i da se ili pretvara u običan pasivan san ili završava čim se probudite. Prvi razlog zašto su posebno prvi lucidni snovi često vrlo kratki je fizička i mentalna reakcija na novo iskustvo. Tokom lucidnog sna aktiviraju se područja mozga koja su odgovorna za kritičku procjenu trenutne situacije u budnom stanju. Ovaj dio mozga filtrira, tumači i analizira sve senzorne podatke. Tokom sna ovaj dio čeonog režnja je obično isključen, spava. Ako se dogodi lucidni san, ovaj unutrašnji, kritički autoritet se budi, dok ostali nastavljaju da rade ono samo što rade u snu. Odjednom se sukobljavaju dva nivoa svijesti, što je krajnje zbunjujuće, posebno za kritičara, jer on u ostalom obično procjenjuje događaje svjesno doživljenog vanjskog svijeta, a ne one iz unutrašnje perspektive. Novi kvalitet percepcije stavlja mozak pred glavni zadatak. Obično to dovodi do pokušaja da se nesvjesno istraži što je preciznije moguće. To jednostavno dovodi do senzornog preopterećenja. Svjesni dio postaje toliko aktivan da se ili brzo umara ili preuzima kontrolu nad misaonim procesom. U prvom slučaju ponovo zaspi, da tako kaže, i u najboljem slučaju doživljavamo još jedan pasivan san. U drugom slučaju ostatak mozga se probudi i mi se probudimo. Međutim, mozak se relativno brzo navikava na svjesnu percepciju snova. Dakle, drugi razlog kratkotrajnosti lucidnih snova je samo sanjanje. Doživljavanje prvih lucidnih snova obično stvara određenu euforiju koja u kombinaciji sa prirodnom radoznalošću osigurava da sanjar želi znati sve o svom lucidnom snu. Želi da sprovede sve što je planirao za svoje prve lucidne snove i da istovremeno upije san svim svojim čulima. Opet dolazi do senzornog preopterećenja
do kojeg je ovaj put došlo polusvjesno. Svjesni i podsvjesni nivoji više nisu u ravnoteži. Sanjač mora uvijek imati na umu šta je lucidan san zapravo i kako funkcionira u mozgu. Upravo tu dolaze savjeti koje možete koristiti da stabilizirate svoje lucidne snove. Kao što je već spomenuto, glavni razlog za rani prestanak lucidnih snova je fenomen senzornog preopterećenja. Nakon što je prvi efekt iznenađenja gotov, možete svjesno raditi na tome da spriječite ovo senzorno preopterećenje i da održite zdravu ravnotežu svijesti i podsvijesti. Začudo, ključ ove ravnoteže je fokusiranje na svijest. Da bi lucidan san ostao stabilan, mozak mora stalno biti snadbjeven pravom količinom informacija. Ako svijest prenese previše informacija, dolazi do senzornog preopterećenja. Premalo informacija, s druge strane, uzrokuje rasejanost pažnje i gubitak fokusa, nakon čega san ponovo postaje pasivan. Dakle, ono što morate naučiti je dobro upravljanje svijesti. Ali šta tačno znači dobro upravljanje sviješću? Dobro upravljanje sviješću znači da nikada ne dozvolite da se tok misli svijesti prekine ili izgubi fokus. Najlakši način da to učinite je da zadržite um uključenim primjećivanjem sadržaja lucidnih snova. Razmišljajte o svom snu i vrtite priču dalje, slično dugom monologu. Ovo održava misli da teku i svjesnost je fokusirana na san. Važno je ostati smiren, ne biti previše napet zbog nastavka toka misli. Možda zvuči tako lako za reći, ali uz malo vježbe čak i početnik može brzo produžiti svoje lucidne snove. Lucidni sanjari treba da koriste sva svoja čula da ostanu u lucidnom snu. Što je lucidan san prirodniji, lakše je održati koncentraciju. Važno je postepeno doživljavati različite podražaje, odnosno osjetiti, pomirisati ili čuti predmete iz snova. Koristi se cijelo tijelo iz snova, jer je također važno stvoriti raznolikost. Fokusiranje isključivo na jedno čulo uskoro će iscrpiti svijest i prekinuti lucidan san. Fokusiranje na sva svoja osjetila u isto vrijeme ima suprotan efekat, što dovodi do senzornog preopterećenja. Umjetnost lucidnog sanjanja je stoga održavanje ravnoteže, pronalaženje pravog nivoa perceptivnog intenziteta. Već sam detaljno opisao u nekim prethodnim videima kako naučiti lucidno sanjanje, pa ostavit ću vam linkove u opisu ovoga videa. Pogledajte. Tehnike koje su opisane
nisu samo prikladne za indukciju, već su i važne kada je u pitanju stabilizacija lucidnih snova. Ovo se posebno odnosi na provjere realnosti. Prvo moramo biti u stanju prepoznati kada se faza lucidnog sna bliži kraju. Naravno, svako ima svoja iskustva i svoje indikatore za skoriji kraj lucidnog sna, ali postoji nekoliko fenomena o kojima većina lucidnih sanjara ujednačeno izvještava. Najčešći pokazatelj je zamagljena percepcija. Slike i snova postaju zamagljene, vidno polje se sužava i svijet snova je kao da je preko njega postavljen veo. Još jedan uobičajen znak je spor gubitak kontrole. Krećete se sporije i san postaje sve nezavisniji. Možda je ovo uporedivo sa automobilom na daljinsko upravljanje, gdje se baterije u daljinskom upravljaču polako gase. Auto se još nekako može kontrolisati, ali sve manje reaguje. Ako ste prepoznali bliži kraj lucidnog sna, možete ponovo pokušati stabilizirati lucidni san. Najbolji rezultati se postižu stvaranjem specifičnih podražaja koji usmjeravaju fokus nazad na lucidan san. Primjer za to je trljanje ruku. Samo protrljajte ruke kao što to radite u budnom svijetu kada vam zahlade prsti. Kao rezultat toga, ostatak svijesti koji je još tamo usmjeren je na aktivnost. Na ovaj način se mogu vratiti izgubljeni dijelovi. Međutim, ovdje je važnije da se stvara novi stimulans, odnosno osjećaj topline. Svjesno stvoreni osjećaj djeluje kao magnet koji privlači odlazeće dijelove svijesti. Druga mogućnost je svjesno izazvan padajući san. Za razliku od slobodnog pada iz noćnih mora, ovaj pad ima pozitivan završetak. Drama pada budi uspavane dijelove pažnje i vraća dio izgubljenog fokusa. Tokom slobodnog pada zamišljajte gdje želite da sletite. Zatim dolazi kritična tačka udara ili sletanja. U lucidnom snu sanjanje kontroliše kraj slobodnog pada. Utvrđeno je da je veoma efikasno zatvoriti oči ili okrenuti se na leđa neposredno prije sletanja. Nakon udara, koji uvijek oslobađa malo adrenalina, otvorite oči i pogledajte oko sebe da vidite jeste li još uvijek u lucidnom snu. Naglo okretanje i kratko zatvaranje očiju često ima vrlo sličan efekat. Ali bez obzira koju tehniku isprobate, provjere stvarnosti su od ogromne važnosti i treba ih provoditi nakon svakog pokušaja stabilizacije lucidnih snova, jer je vjerovatnoća lažnog buđenja vrlo velika. Nije neuobičajeno da je buđenje toliko realistično da neko pomisli da se zapravo probudio.
To se obično dešava vrlo brzo, osim ako svaki put ne izvršite provjeru stvarnosti. Osnovni princip stabilizacije lucidnog sna je svjesno stvaranje podražaja. Međutim, naš mozak je osjetljiv na raznolikost. Tehnika koja odlično radi nekoliko puta često, vrlo brzo izgubi svoju efikasnost, jednostavno zato što se mozak na nju navikne. Stoga je važno ne posvetiti se jednoj metodi, već isprobavati druge metode iznova i iznova. Svjesno stabiliziranje lucidnog sna uvijek je direktna intervencija u trenutnu misaonu strukturu. Pogotovo na početku više je pravilo nego izuzetak da se nađete u potpuno drugačijem scenariju snova. Napredni lucidni sanjari mogu se osloniti na mogućnosti Wild tehnike i pokušati se vratiti u prethodni svijet snova kratkim buđenjem u stvarnom životu. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!